zahvaljujući šerijetu, tamo gdje je vladao šerijat, a ovdje je vladao šerijat, su preživjeli nemuslimani. Da nije bilo šerijata, ni jedan ne bi preživjeli. I kada bi naše komšije, koje preziru i optužuju Turke za sve na svijetu, a šerijat za sve iznad svijeta, znali šta znači šerijat, oni bi ga veličali više nego mi. Jer isključivo mogu da zahvale svoje postojanje šerijatu. Jer tamo gdje nije bilo šerijata nije preživio niko ko nije bio kao onaj ko je vladao, pogotovo u to doba. A vladati 500 godina, pa što reče jedan da su ih milovali, izlizali se. Dakle, i onda neko priča o natinjanju na kolac i onakom turskom zulumu. Hajde, molim te. A pođi od Pećke patrijaršije do ne znam koje crkve, koji je sultan, koliko, utrkivali se koliko će dati para se napravi crkva. Što jeste bila glavna civilizacijska vrijednost. I zato, mislim, oni znaju da od tog nema ništa. To je priča, naravno, skovana od gorskog vijenca pa redom, da bi se regrutirao šovinizam protiv islama i muslimana. Kao posljedicu smo imali istragu Poturica i druge genocide. Dakle, to više nije sporno, iako je to druga tema, ali to su činjenice. I zašto ovo ističem? Braćo, ponosite se na svoju vjeru, svoju tradiciju, svoju kulturu i svoj šerijat. Sada, ovo je šerijat. Primjena šerijata je nešto drugo. Kako se poima primjena šerijata? Mi jako griješimo, a to je pod utjecajem raznih medija koji hoće da satanizuju šerijat i islam. Time što sada, kad se pomene šerijat, odmah se misli na krivično-pravnu materiju. Krivično-pravna materija u šerijatu nije ni 5%. 90% šerijata svaki čovjek može da primjeni bez državno-pravnog sistema. Na sebi. Ko ti brani da u porodici koja je vaspitana islamski, da se braće i sestre podijeli, odnosno otac da ostavi nasljedstvo po šerijetu? Ko ti brani? Testament, po Kur'anu i sunnetu, potpiši, ovjeri. Ko ti to brani? Građansko-pravna materija. Ko ti brani da se vjenča šerijetski? Niko. Ko ti brani da trguješ šerijetski? Da ne kradeš, da ne lažeš, da ne radiš s kamatom? Niko. Dakle, to je šerijat, ljudi moji. Prema tome, znači, apsolutnu većinu šerijata možete primijeniti na sebi po ubjeđenju. Čak u okviru ovoga sustava.